Znate onaj osjećaj kad vas nešto baš vrati u prošlost? Upravo tako mi je kad se sjetim samih početaka Bitcoina. Pratim kripto svijet još od 2011. godine i mogu vam reći, to su bili dani pravih entuzijasta. Ljudi su tada rudarili Bitcoin na običnim kućnim računalima, nisu sanjali o milijunima, nego su stvarno željeli promijeniti svijet. Forumi su bili puni rasprava, eksperimenata i zajedništva, a pohlepa nije bila glavna valuta. Danas je kripto svijet možda postao ozbiljniji, ali ta iskra iz prvih dana i dalje živi kod pravih kriptoentuzijasta, onih koji vjeruju u tehnologiju, a ne samo u cijenu. Dobrodošli na Kriptoentuzijasti, mjesto gdje kripto postaje razumljivo. Hvala na slušanju. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.